Pozdrav svima, došlo je vrijeme za još jedno kuhanje. Danas ćemo pripremati jednu picu. Ta pizza neće biti niti talijanska, niti hrvatska, niti njemačka. To će biti jedna homemade pizza u najboljoj verziji. Što to znači? To znači da ta pizza neće ličiti na one pizze što smo radili sa našim bakama, sa našim mamama. Kore debele 3 cm sa hrpu stvari nabacanih od gore. I kada tijesto upije sve te sokove, da izgleda kao spužva, tako bude i okusa. Nego ćemo napraviti picu kakvu možete dobiti samo u najboljim restoranima. Pa krenimo od tijesta. Za naše tijesto nam treba 6 sastojaka. To su brašno, maslinovo ulje, šećer, kvasac, sol te mlaka voda. Za početak uzmite brašno, stavite u jednu posudu. U brašno možete odmah dodati sol. I maslinovo ulje. U mlaku vodu dodajte kvasac. Ja imam suhi kvasac, to vam je otprilike pola kockice normalnog. Te možete dodati odmah malo šećera. To sve skupa malo promiješajte i ostavite 5 minuta sa strane. Brašno, ulje i sol malo promiješajte. Dobit ćete ovako jednu tvrđu masu. Te kada primijetite da u našoj vodi počinju se stvarati mjehurići, to znači da je kvasac proradio, možete sipati u brašno. Te to sve skupa zamiješajte. Sada ćemo poprašniti stol. Naše tijesto stavimo na stol. Te dovršimo, to jest umjesimo dalje sa rukama. Sa kuvačom je praktički nemoguće. Naravno da se u pizzerijama i restoranima radi sve u velikim mašinama. Ali ko što rekao, mi radimo jednu kućnu verziju. Obrašnite ruke, jer to se strašno lijepi. Kada znate da vam je tijesto gotovo, kada svo brašno i sve ove komadiće što se lijepe pokupite i napravite jednu lijepu kuglu. Sada ćemo tijesto ostaviti pola sata da se diže. Možete još jednom provjeriti je li to dobro ispalo, to jest onako kako je treba. Malo ovako stavite prst i ako se tijesto vraća, znači da ste ga dobro zamijesili. Svaka pizza ima dva sastojka koja su najbitnija. Prvi smo već napravili, drugi je pasirana rajčica. Naravno, svako može po svom, možete uzeti samo pasiranu rajčicu, ništa ne dodati. Možete dodati malo češnjaka, možete dodati malo začina. Ja ću vam pokazati kako radim ja. Ja imam pasiranu rajčicu od kuće iz Slavonije. Najbolje domaću, ako nemate domaću, kupite neku. Više manje za sve iste. Tu nemate što previše birati. Zatim ja dodajem sol i papar. Mješavinu mediteranskih začina. Ja dodam malo maslinovog ulja sa mrvicu češnjaka i malo peršina. Sada ćemo to sve malo smeđiti.
i dodati u našu rajčicu. Ako imate, a ja imam, možete dodati malo svježih listova bosiljka, te koji listić svježeg ružmarina. Sada ćemo to sve skupa dodati u našu rajčicu. Malo zamiješajmo. Tijesto se dovoljno diglo. Ja sam odmah podijelio na dva, zato što ću raditi dvije pice. Jedno ćemo staviti na stranu, neka stoji. Drugo ćemo sada raširiti do željenog oblika. Baš fino mekano. Ako smo dobro napravili tijesto, to bi trebalo da ide na brzinu i s lakoćom. Ovaj oblik koji mi tražimo, pošto mi nismo u pizzeriji, nego smo u stanu, ja sam napravio svoju lopatu i ta moja lopata se sastoji od dva podloška od plastike. I odmah ćemo staviti našu picu na nju, možda bi mogli malo pobrašniti u slučaju da se malo lijepi. Našu tepsiju sam zagrijao na 280 stupnjeva, više ne ide. Vi ako imate za 300 ili do 400 stupnjeva možete slobodno ugrijati, što toplije to bolje. I imam jedan klasični pleh kojeg sam okrenio, obrnio sam ga. Tako da picu nećemo staviti u pleh, nego na pleh sa suprotne strane. To je moj pokušaj da imitiram pečnicu iz pizzerije. Evo, naše tijesto je spremno. Pripremio sam nekoliko različitih sastojaka. Malo šunke, malo salame, pršuta, slanine, mozzarella, rajčicu koju smo prethodno pripremili, malo šampinjona, malo poriluka, kukuruz, šer, rajčice, luk, svježa mozzarella, malo gorgonzole. Možemo staviti malo svježeg bosiljka od gore, pa da vidimo kako sve skupa to izgleda. Evo naše pice. Upravo sam je izvadio iz pečnice. Pogledajte tu koricu. Sada ću je narezati. Pa ćemo probati kako je. Prva pica je nestala u roku odmah. A ova druga će nestati također.